Budimir Kramić. Dakle, dosta promjena i opet u stvari tek u drugom poluvremenu ulaskom novih, drugačijih smo procvjetali. A dobro, mislim, podijelio mi to na tri dijela. Prvi je ono do ozljede Brozovića, gdje ne bih rekao da je Hrvatska nešto dominirala, ali jednostavno igra je bila rastjepkana uvelike u tom dijelu i čak ni Danska ni Hrvatska nisu uspjela uspostaviti nekakvu kontrolu. Ali izlaskom Brozovića, kad je Majer ušao na njegovo mjesto, to je Kovačić se vratio na šesticu, a Majer ušao na njegovo mjesto, onda je Danska počela više dominirati utakmicom, dolazi do bolje situacije. Hrvatska nije baš imala rješenja i onda je uslijedio taj dio kojim ti govoriš. I sad, mislim, glupo je napast Majera da je on kriv za tako nešto, ali ponovno smo se javili neki problemi koje je imao prije dvije godine, na primjer, za koje sam vjerovao da ih je rješio. Jedan od njih je ovisnost o lijevoj nozi, gdje je jako puno situacija bilo gdje nije dovoljno brzo reagirao u predaji lopte, primanju i obrazi. A druga stvar je stvari pokrivanje linija dodavanja, jer mislim da preko njegove pozicije da su Danci, čak mislim je li gol u biti, da sad da ne pričam na pamet, ali dolazili su okometnim loptama baš preko njegove, tamo gdje on treba biti na liniji dodavanja, dolazili su direktno do svojih napadača, prelamali cijelu našu veznu liniju i dolazili lako u završnicu napada, u završnu trećinu. Tako da ono, imao je tih nedostataka, naravno ne treba ga sad ništa razapinjati zbog toga, ali sam mislim da je ko je Luka došao poslije utakmice i sam je rekao da je trebalo Majeru malo vremena da dođe u ritam utakmice, jer nakon ozljede brzo je morao reagirati, nije se pravo ni zagrijao, tako da morao je uletiti. Iz ove perspektive što Korda kaže, nakon izlaska Brozovića naša se utakmica je raspala, Austrijanci su tu počeli dominirati, ali to je još jedan pokazatelj koliko je Hrvatska zapravo jedina ta tanka točka koju imamo je pozicija zadnjeg veza. Znači, to je Brozovićeva pozicija za koju mi realno unutar ovog kadra nemamo zamjenu. Sad, mi možemo pričati o Nikoli Mori, mi možemo pričati o Mišiću, mi možemo pričati o Jakiću. Jedan od njih trojice će svakako morat biti na svjetskom prvenstvu, ali generalno to ti pokazuje koliko je ta trojka u sredini Kovačić, Modrić, Brozović, koliko je stabilna i koliko samo na temelju toga što su oni na terenu i što su zajedno i što se tako dobro poznaju, koliko toga možeš graditi na njihovom odnosu. Kad je ušao ovo što je Korda rekao već, koliko toga je curilo preko Majera. A Majer i u francuskom prvenstvu se rijetko susreće sa ovakvim stilom nogometa kakav su igrali Austrijanci, a i puno više mi se sviđa kad on igra desno krilo. To možemo se odmah nadovezati na onu priču sa Pašalićem na desnom krilu. Mi pravo klasično desno krilo, mi tu imamo ili nekako lijevo krilo koje je prekomandirano tamo, pa ćemo tamo prebaciti ili Oršića, ili ćemo tamo prebaciti Perišića, pa ćemo nešto pokušati. Na kraju krajeva svojedobno i Ante Rebić je bio desno krilo koje u klubu većinu vremena provodio lijevo. Tako da iz te perspektive isto to treba imati na umu. Sad možemo reći da su nam na desnom krilu ostala dva izbora. Ako igramo 4-3-3, onda ti na desnom krilu mora biti ili Majer ili Vlašić. Obojica su međulinijski igrači, obojica su igrači kad već igramo bez desetke koji prirodno ulaze u tu poziciju desetke, koji prirodno traže prostor tu u toj međuliniji, tamo će neko već popuniti, tamo će se podignuti Juranović, tamo će desni bek napraviti popunu, ali
u sredini jednostavno oko Majera je previše puhalo i mislim da, da kad pogledamo kako igra u Renu, da, da nije da, da će to biti iznimka. Nije da njega možemo držati na jednom od tih centralnih veznih i očekivati ako nema Brozovića da će Modrić i, i, i Kovačić popuniti prostor koji ostaje iza. Da, slažem se. Ja čak mislio kad je ubacio Majera da će Majer preći na, na, na krilo, da će ubaciti Vlašića više prema sredini, ali nije se dogodilo. I da, sad kad se već pokrenuo to pitanje, digin će se Juranović, mislim da smo mogli u ovoj utakmici protiv Austrije vidjeti koliko je ono, sporo priključivanje Stanišića u trenucima kada Hrvatska nema taj ono, kontinuirani posjed, kad se svi ne dignu gore, koliko njegovo sporo priključivanje u stvari nedostaje, jer nije timao ko davati širinu. Nisi to baš dobivao od Vlašića koji ima tendenciju ulaska u sredinu, niti je on igrač koji će igrati uz liniju, a, a bek ti je ostajao praktički kao, kao desni stoper. Mislim, pozitivna stvar je gdje on tako nisko ostao, još ušao prema sredini, je za, za pogodak koji, smo, koji, koji su postigli prvi, gdje je on taj koji je pokupio tu ničiju loptu, zato jer je ušao više prema sredini, zgusnuo tu, tu liniju i onda imao otvorenu liniju dodavanja za, za Vlašića koje kasnije uposlije Modrića. Tako da ono, ima ti nekih prednosti koje, koje Stanišić na primjer daje, ali kasnije kad je izgubljena, ono, izgubljen Brozović, baš, baš se jasno vidjelo da, da nedostaje te širine na, na desnoj strani.